Dobroveče u emisiji 7+. U okviru akcije Incitat u Sarajevu je danas uhapšen načelnik opštine Trnovo i Broberilo. Osim njega uhapšeni su Jadis Molozmanović, Edina Džigal te Nadja Milišić. Oni su osumnjičeni da su prodavali, odnosno kupovali državnu imovinu koja je pod privremenom zabranom raspolaganja na Bjelašnici. O ovoj temi, između ostalog, govorimo večeras s našim gostom, sa mnom u studiju, bivši ministar komunalne privrede u vladi kantona Sarajevo i energetski stručnjak Almir Bečarević. Dobroveče i hvala vam što govorite večeras za Hajat i našu emisiju 7+, o ovim najnovijim dešavanjima. Hvala vama na pozivu. Dobar večer i spreman sam odgovoriti onoliko koliko znam. Kao što sam rekla i u uvodu, a to je vijest dana u Sarajevu i Bosni i Hercegovini, brojni pretresi danas, Bjelašnica, Trnovo, Sarajevo, nakon toga i hapšenja. Iz tužilaštva kantona Sarajevo su naveli da se radi o predmetu sistemske korupcije u sektoru gradnje i pranja novca. Je li ovo samo vrh ledenog brijega? Pa ja mislim da jeste. Ovo što se na Bjelašnici radilo, to obični građani vidi. Znači, ne treba da kažem nikakvo predznanje. Kad pogledate sve ono i na ovim slikama i one priloge, sve što ste pravili i druge televizije, znači jednostavno došlo je vjerovatno do određenog trenutka gdje je pravosuđe moralo reagovati. Ali ono što moram reći, svi mi, koliko sam upoznat, bivši ministri, smo išli davati izjave u SIP-u. Ja sam bio nedavno kao svjedok. Razlog je bila ova strategijska procjena utjecaja na okoliš, koja je bila, da tako kažem, valja na ublatu negdje 4 godine dana. 2 ministra prije mene, znači gospodin Kapićić i gospodin Hadži Ahmetović, nisu htjeli to da potpišu, da daju pozitivno mišljenje. Ja isto tako nisam htio to da potpišem. U svom otvorenom pismu gospodinu Konakoviću na 2 dana prije nego što će nas izbaciti iz kantonalne vlade, sam u tačci 3 tog pisma najavio i rekao da dovode ministra koji će to uraditi. Znači, to ima na internetu. Tako da jednostavno, ja sam već tad znao u kom pravcu će sve to da ide i ono što mi je frapantno je to da to radi, evo, konkretno naša stranka. Znači, oni koji se najviše zalažu za zaštitu čovjekove okoline i dobijemo ministra koji nije iz SDA htio, nije predstavnik NIP-a, nije stranke za Bosnu i Hercegovinu, nego naše stranke. Ono što je još, da tako kažem, interesantno je to, ja sam od ova 3 ministra koja su to odbila da potpišu, odnosno da daju pozitivno mišljenje, ja sam htio da dam negativno mišljenje. Međutim, moji prvi saradnici su me zaustavili u tome i nije mi niko htio napraviti takav akt. Kasnije, da tako kažem, kad sam izašao iz ministarstva, jer nikog nisam mogao natjerati da napravi negativno mišljenje. Jednostavno, niko nije htio. I pitao sam zbog čega su to uradili, odnosno zbog čega je konkretno jedan od tih uradio to. Tad su mi rekli, spasili smo ti glavu. Ja to sve što vama ovdje pričam javno pred kamerama, to SIPA rekao. Znači, jednostavno, hoću da vam samo dam primjer razmjera svega onoga što su neki koji su, evo, da kažem, na određeni način bili umiješani, odnosno da to nije načelnik sigurno nije mogao sam raditi, ali ovdje je prevashodno bilo ove zadnje 4 godine dana ta najproblematičnija je ta bila strategijska procjena koja je trebala, uslovno rečeno da kažem, da popegla određene stvari i da otvori perspektivi, tako je, mogućnost za ono dalje što je rađeno, ali ono što je interesantno, dok sam bio u SIP-u, ja sam rekao dok mi i ja pričamo, ljudi rade po toj strategijskoj procjeni. I još 2 rečenice samo da naši građani shvate da nije to borba da li je ova ili ona politika, nego po uredbi koja je na snazi u kantonu Sarajevo, jedini ko može naručiti, ko provodi, da tako kažem, odnosno može izabrati izvršioca je Zavod za prostorno planiranje. Ovdje je to radila općina Trnovo, a u, čini mi se, članu 12 ili 14, sad se ne mogu tačno sjetiti, te uredbe isto piše da kad se to uradi i kad ministarstvo da pozitivno mišljenje, sve to ide na vladu kantona Sarajevo. Ovo nije ništa otišlo na vladu kantona Sarajevo, znači gore se je radilo, i pored na bazi, evo da kažem, onoga što je ministar Bošnjak potpisao i pretpostavljam da je sve to na kraju doprinijelo, evo da kažem, svemu ovome i da još, evo, jednostavno nadolazi sve to u tom otvorenom pismu koje sam tad poslao i postavio sam pitanje tad gospodinu Konačnom koji nikad nisam dobio odgovor da ako može, ja znam da može da nam saopći imena ljudi koji gore imaju apartmane samo na tuđa imena. Odabirom ponuđenih opcija pogledajte nastavak ove priče ili odaberite novi video.